na svoje vlasništvo doživjela sam 5 deložacija. Policija, prva pomoć, htjeli smo im da ste u bolnicu da bi mogli srušiti kuću. Mi smo se dali, nego su nas prisilili izaći, kao da smo najgori kriminalci, pricvikali su nam struju i vodu. I morali smo napustiti stan. Vanja Šimleša, rođena u Splitu. Poslije 26 godina radnog staža i 22 godine poslanarstva kupili smo vlastiti krov nad glavom, suprug, ja i sin. Da bi došao grad Split i srušio našu privatnu kuću sa privatnim stanovima. Bilo nas je 7 stanara, 7 vlasnika, 6 vlasnika je isplaćeno i nisu trebali otkupiti stan, a ja nisam isplaćena i morala sam otkupiti stan u zamjesi koji su dali. Znači, ništa nisam dobila. Za svoje vlasništvo dobila sam stan sa plaćanjem stanarine. Eto, to je razlog. Do kada ostajete tu vezani? Do smrti. Do kraja. Nisam dobila stan. Ovoga sam kupila, ona mi je odbila.